Dobrodošli u 8. dan serijala Razumijevanje Bitcoina. Današnja tema su Bitcoin čvorovi. Jučer smo naučili što su to rudari, oni koji obrađuju transakcije i dodaju nove blokove u blockchain. Ali rudari ne kontroliraju Bitcoin. To čine čvorovi. Što je Bitcoin čvor? Bitcoin čvor je software koji pokreće Bitcoin protokol i on provodi njegova pravila. Za razliku od rudara koji zahtijevaju specijalizirani hardware i energiju, svatko može pokrenuti Bitcoin čvor. Potrebno je samo računalo, internetska veza i oko 550 GB prostora za pohranu. Koliko je otprilike potrebno za kopiju cijelog blockchaina. Što rade ti čvorovi? Čvorovi provjeravaju i prenose transakcije, osiguravajući da se svi pridržavaju Bitcoinovih pravila. Ako netko pokuša varati, primjerice potrošiti isti Bitcoin dva put ili stvoriti nevažeće transakcije, čvorovi ih jednostavno odbacuju. Zamislite čvorove kao suce u igri. Oni provode pravila i osiguravaju da svi igraju pošteno. Zašto su čvorovi još važni? Jer sigurnost Bitcoina ne dolazi samo od rudara. Ona dolazi od desetine tisuća neovisnih čvorova koji su raspoređeni diljem svijeta. Čak i ako rudar pokuša promijeniti Bitcoinova pravila, čvorovi to neće prihvatiti. Recimo za primjer, ako netko pokrene modificiranu verziju Bitcoina koja dopušta ispisivanje dodatnih kovanica, njihov čvor bi bio nesinkroniziran s ostatkom mreže i ignoriran. To je ono što Bitcoin čini istinski decentraliziranim. Nijedna osoba, tvrtka ili vlada ne može promijeniti pravila. I da ponovimo, koja je razlika između čvorova i rudara? Rudari su oni koji obrađuju transakcije i stvaraju nove blokove, dok su čvorovi oni koji provjeravaju transakcije i provode pravila. Rudari se natječu za nagrade, a čvorovi osiguravaju pošteno natjecanje. Zašto biste trebali pokrenuti čvor? Pokretanje čvora daje vam potpunu kontrolu nad provjerom vlastitih transakcija, pravo na suverenost, jer ne morate vjerovati nikome drugome, i podršku za decentralizaciju. Što je više čvorova, Bitcoin postaje jači. Bitcoin nije osiguran povjerenjem. On je osiguran desetinama tisuća neovisnih čvorova koji provode pravila. To je snaga decentralizacije. A sutra ćemo objasniti kako to Bitcoinov kod jamči ograničenje od maksimalno 21 milijun Bitcoina zauvijek. Vidimo se sutra.